Poštovane dame i gospodo, braćo i sestre vatrogasci, dragi prijatelji poduzeća Vatropromet, toplo i srdačno vas pozdravljam te vam želim da se ugodno osjećate za vrijeme ove svečanosti. Večeras smo se okupili u ovako velikom broju da svečano obilježimo 15 godina rada vatrogasne poslovnice Slavonski vatrogasac u Osijeku. Stoga pozivam djelatnike poduzeća Vatropromet da nam se pridruže, a vas, dragi prijatelji, pozivam da ih iskreno i zdušno pozdravite svojim pjesmom. Djelatnici Vatroprometa su Jelena Štefanac, Marko Šintić, Vesna Čavlina, Edo Latović, Miljen Košovac, Zdravko Kovešća, Željka Kovešća, Dejan Kardoš, Boris Radanović, Filip Bojanić, Anica Valjak, Goran Radojčić, Predrag Bunjevac, Ante Milišić, Ivica Barić, Mihajla Bolšić-Čismić, Ivana Ercegović, Darko Zupčić, Brankica Rakitić, Mario Podgorčak, Tomislav Zupčić, Željko Andić, Walter Gauš, Gracijela Gauš i direktor poduzeća Vatropromet Nenad Radojčić. Molim direktora poduzeća Vatropromet, gospodina Nenada Radojčića, da uzme riječ i otvori ovu svečanost. Sve skupo vas molim da ustanete kako bismo odali počast našoj domovini, našem hrvatskom vatrogastvu i kako bismo dali minutu šutnje onima koji su to zaslužili. Našim hrvatskim braniteljima, svim preminulim vatrogascima i našoj dragoj kolegici Biserki Valjak, mojoj zamjenici, koja nas je napustila u 6. mjesecu u 52. godini života. Neka im je svima laka hrvatska zemlja i neka im je vječna slava i hvala. Slava. Prije nego što krenem sa pozdravima naših posebno dragih i uglednih gostiju, dopustite mi da vam samo prenesem pozdrave, odnosno ispriku što nisu sa nama gospodin župan Vladimir Šišljagić, županije Osječko-baranjske, gospodin Ante Sanader, predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice, gospodin Jadran Perinić, ravnatelj Državne uprave za zaštitu i spašavanje, gospodin Tomislav Vuko, pomoćnik glavnog vatrogasnog zapovjednika za priobalje, gospodina Franju Bartolića, koji je, nažalost, trebao biti sa nama, ali se bori sa bolešću u bolnici. I posebno doktora Franje Gregorića, koji također ima bolesnu suprugu i morao je sa njom hitno putovati kako bi joj spasio život. Dopustite mi, dragi prijatelji, da najsrdačnije pozdravim gospodina Ivicu Mandića, našega saborskog zastupnika, odnosno zamjenika gradonačelnika grada Đakova, i predsjednika DVD-a Đakova. Jedan veliki pljesak. Sa nama je i drugi dogradonačelnik grada Đakova, gospodin Ivan Išasegi, pa molim da i njega najsrdačnije pozdravim. Imam posebno ugodnu dužnost pozdraviti gospodina Željka Kraljička, zamjenika župana Osječko-baranjske županije i člana DVD-a Retva. Imam posebno ugodnu dužnost pozdraviti
čovjeka koji je došao iz naše Virovitičko-podravske županije, zamjenika župana, gospodina Zdravka Dijakovića. Pozdravljam gospođu Ružicu Slišković-Bartoloti, moram malo sad pročitati jer ima malo puno funkcija. Ona je pomoćnica pročelnika za poslove civilne zaštite u županiji Osječko-baranjskoj i zapovjednica civilne zaštite Osječko-baranjske županije i članica DVD-a Retfala, to ne moram čitati. Sada vrlo radosno pozdravio glavnog vatrogasnog zapovjednika, ako je on sa svojom delegacijom iz Koprivničko-križevačke županije stigao. Nisam ga vidio, nije još stigao, njega ćemo pozdraviti malo kasnije. Pozdravljam magistra Željka Popovića, načelnika Hrvatske vatrogasne zajednice sa suprugom. Pozdravljam svoga dragoga prijatelja i zamjenika predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, predsjednika i zapovjednika vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije i moga DVD-a Desno Fevarjevo, gospodina Miju Brlečića sa suprugom. Pozdravljam svoga prijatelja, počasnog predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, magistra Teodora Frickoga. Ističemo da smo Mio i Teodor i ja i počasni članovi DVD-a Đakovo, koje za nekoliko dana, točnije 14.12. slavi svoju visoku 140. obljetnicu kada nam veliki pljesak za DVD Đakovo. Pozdravljam delegaciju vatrogasne zajednice Varaždinske županije koju predvodi gospodin Zvonko Biškup, predsjednik. Iz Međimurske županije nije došla delegacija, nego samo jedan čovjek, tajnik Drago Trupković. Evo sa nama su prijatelji iz Primorsko-goranske županije, to je naš domaćin prije mjesec dana u Novom Vidlovskom, tajnik DVD-a gospodin Nedo Topolovac. Slučajno se podesilo da je on danas došao ovdje, ali on ima danas godišnjicu svoga braka, a njegova supruga ima rođena. Naime, u čemu se radilo? Kada je on se ženio, to je bilo prije 21 godinu, on je imao 75 kila težine i onda mu je bilo lako prekrenuti pred svoju ženu, a ona je rekla njemu ovako, ili ćeš me ženiti na dan moga rođendana, ili vjenčanja neće biti. Prema tome, oni su se vjenčali i čestitali mu i svi zajedno njegovu godišnjicu braka, a njegovu supruzi rođena. Naravno ide jedna prigodna pjesma, pa ćemo mi to malo sada probati, jel? Gospodin Kraljičak, kako se pravilno nosi šokački šešir? Ja baš nisam tome previše. Jel ovako? Ne, znam na glavi, ali da li ovako ili ovako? Kako, evo? Tebi ću donijeti ja prsteno zlata. Sada poslušajmo pažljivo što se sve dogodilo u 15 godina života i rada našeg današnjeg slavljenika, vatroprometove poslovnice Slavonski vatrogasac u Osijeku. Tko nam o tome više može reći nego voditelj poslovnice Slavonski vatrogasac, gospodin Darko Zupčić. Stoga ga molim da uzme riječ. Dragi prijatelji, evo dozvolite da vas srdačno pozdravim u ime poduzeća Vatropromet
i prve podružnice Slavonski vatrogasac iz Osijeka, danas vašeg domaćina i slavljenika 15. obljetnice. U kratkim crtama pokušat ću vas upoznati sa poviješću naše poslovnice. Bilo je to daleke 1997. godine, nakon nekoliko sastanaka gospodina Radojčića i Zupčića, pronađeno je zadovoljavajući poslovni prostor u ulici Svete Ane. Od te ideje pa do realizacije otvaranja poslovnice prošlo je 30 dana, pokazala se potreba za uposlenjem novog djelatnika. Trebali smo dobrog, pouzdanog, poštenog administratora, te smo tako i dobili. Došla nam je naša Brankica Rakitić. Tržište se širilo i na druge susjedne županije, te područje rada podružnice postalo puno veće. Pokušali smo vatrogascima približiti asortiman robe koje nudimo. Dokaz da smo uspjeli je i ova 15. obljetnica našeg postojanja. Ja bih pozvao dvije drage žene koje se nalaze u ovoj dvorani. One ne samo da su lijepe jedna i druga, ne zna se koja je ljepša. Jedna dolazi iz Dalmacije, jedna iz Bjelovarsko-bilogorske županije. One su dvije najveće prijateljice poduzeća Vatropromet ženskoga spola. Pa molim gospođu Olesiju Ozrestić-Duklančić i Nenu Martinović da dođu i prime od direktora Vatroprometa jedno cvijeće na današnji dan. Dozvolite da evo tvrtki Vatropromet neće biti dugačak jer sam dosadan onda, da uručim jedan poklon, naravno iz moje Koprivnice, izvoli Nenade. A onaj drugi poklon koji nema veze, možda vi ne znate, da je naš Nenad nogometaš, vrsni strijelac, moj suparnik nekad davno, Maksimir i tekstilac u Zagrebu, pa mu ja ovom prilikom u ime Slaven Belupa svoga kluba i jedan nogometni poklon poklanjem, jer je on nogometaš bio dugogodišnji. Evo. Vidite što radi taj čovjek. Evo, Nenade. Primio ovaj poklon. I naravno, svima nama i svima vama želim sve dobro i neka naše nam hrvatsko vatrogastvo poživi dugo godina. Sada molim zamjenika predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, gospodina Miju Brlačića, da uzme riječ. Hajde, predsjedniče moj. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovane djelatnice i djelatnici i poslovnice Slavonski vatrogasac i firme Vatropromet, s izuzetnom zadovoljstvom vas sve ovdje pozdravljam u ime Hrvatske vatrogasne zajednice, u ime ovdje nazočnog načelnika i njegove supruge, u ime počasnog predsjednika i osobno svoje ime i moje supruge. Posebno, evo da ne nabrajam ovdje, pozdravljam vaše cijene goste i uzvanike, jer svi su dragi prijatelji, a evo i njima posebno pozdrav ovdje. Evo, što reći za firmu Vatropromet? Oni su na samom svom početku možda krenuli drugačije nek svi ostali. Oni su isti onom židovskom, da mala plaća veliku prestiže.
Znači nisu lovili neke velike kupce, nisu lovili one koji možda imaju najviše novaca, oni su se dali u potragu, znači i uputili kod svakog vatrogasnog društva, kod svake vatrogasne zajednice i vidimo danas ovdje uz prisustvo ovolikog broja evo njihovih gostiju da su u tome i uspjeli. Sada molim gospodina Borisa Banjana, zapovjednika vatrogasne zajednice Županije Osječko-baranjske, da uzme riječ. Pripala mi osobita čast da vas pozdravim ispred vatrogasne zajednice Osječko-baranjske županije. Evo moram odmah na početku reći da dok sam čekao da dođem na red da pozdravim svećare, a isto tako i ovaj veličanstveni skup, da sam kroz glavu su mi prolazili svakakvi scenariji, odnosno svakakvi govori, a sad sam se jednostavno izgubio, ali ovo je toliko spontano sve što se događa ovdje. Mogu samo reći da, evo, dok sam slušao i prethodnike, prisjetio sam se onih trenutaka kada smo se prvi puta sretali sa tvrtkom Vatro Promet, i kada je ta tvrtka zaista bila na samom početku gospodarskog života i budućnosti. I evo, zaista mogu reći unazad tih 15-16 godina da je prije svega zahvaljujući evo velikom entuzijazmu, ljubavi prema vatrogastvu, a isto tako i različitim vrlinama koje evo, nešto od toga nam je i prikazao večeras gospodin Nenad Radović, sigurno će toga biti još do kraja ove prekrasne večeri. Zaista se ova tvrtka razvila u jednu respektabilnu gospodarsko poduzeće, jednu tvrtku koja je sve prisutna na prostoru cijele Republike Hrvatske. Ja mogu reći za našu županiju da nema tvrtke Vatro Promet i ove zaista velike podrške koje nam pruža sve ove godine, da niti vatrogastvo, niti operativna sposobnost vatrogastva na našoj županiji ne bi izgledala onako kako to izgleda danas. Evo ispred vatrogasne zajednice Osječko-baranjske županije htio bih gospodinu Darku Zupčiću dodijeliti plaketu, evo, u znak sjećanja na ovu prekrasnu večer. Ispričat ćemo kako je planuo katastrofalan požar ljeta gospodnjega 1776. u Varaštinu. Požar je zapečatio sudbinu tada glavnoga grada Kraljevine Hrvatske i Slavonije, u kojem je dotad bilo sjedište Bana, Banskog stola i Hrvatskog kraljevskog vijeća. Svi se oni poslije požara sele u Zagreb. Požar je skrivio nesretni 17-godišnjak Jakob Veršec iz prigradskog sela Sračinec. On je zajedno sa još dva gradska kmeta gasio vapno. Pritom ga je zabolio zub, te je mislio da će pušenjem umanjiti bol. Pušeći je pošao tražiti posudu kojom bi nosio vodu potrebnu za gašenje vapna. Slučajno je uzeo posudu u kojoj se nosila hrana svinjama. Velika krmača, koja je slobodno šetala dvorištem, čim je opazila posudu sa hranom, zaletjela se prema Jakobu, a on se uplašio i počeo bješati. No krmača ga je dostigla i bacila na slamu. Pritom mu je ispao duhan i zapalio slamu, pa se vatra rasplamsala i širila uz pomoć jakog vjetra. Prema tome, požar su skrivili zubobolja, duhan, krmača i vjetar. Protiv Verče se bio proveden kazneni postupak i određena mu je kazna batina. Požar je pospješio jedan trgovac koji je u svojoj kući imao skriven barut koji je eksplodirao. Požar je bjesnio 3 dana, gorjele su kuće, palače, crkve. Posljedice su bile užasne. Varaždin je prije požara imao 614 kuća unutar i izvan gradskih zidina, a u požaru je uništeno 316 kuća. U razdoblju od 4 godine grad je osvanuo u obnovljenome baroknome ruhu, zahvaljujući vrijednim obrtnicima i trgovcima. Zabilježen je isti broj kuća kao i uoči velikog požara.
Nakon te katastrofe zabranjena je gradnja drvenih kuća unutar gradskih zidina, morali su se graditi zidani dimnjaci, a gradske vlasti su se brinule o nabavi građevnog materijala. Godine 1772. kraljica Marija Terezija izdala je popis sprava za gašenje požara. 6 velikih posuda, 2 veće štrcaljke i 12 ručnih, 40 kožnih posuda za vodu, 12 ljestava i 12 dvokrakih kuka. Većinu toga je Varaždin posjedovao već 1773. godine. Svi građani su morali pomagati u slučaju požara, no sve to nije spriječilo veliki požar.